Sedmu godinu zaredom studenti su imali priliku izložiti svoje eko-inovativne proizvode. Natjecanje ekotrofilija nije ograničeno samo na Agronomski i Prehrambeno-biotehnološki fakultet. Osjećaj je nevjerojatan kad jednom imate priliku izložiti sve što ste unazad 6 mjeseci toliko mukotrpno radili, a i stvarno njihove reakcije, mislim da jesu svjesni koliko ovo je proces i da su stvarno ponosni. Tržište prehrambenih ekoproizvoda razvija se u svim smjerovima. Dora i njezin tim osmislili su kolač Zdravko. Odlučili su se u potpunosti koristiti otpad pri njegovoj izradi. Otpad ima toliko potencijala u prehrambenoj industriji, to se baca, od toga se ništa ne radi, a smatramo da bi to bilo upravo kružna ekonomija i kružna ekologija, da se od početka do kraja sve izvrši. Studenti agronomije Domagoj i Domagoj u svoju zdravu energetsku pločicu odlučili su se uvrstiti zanimljivu biljku. Iskreno, samo sam jedan dan odlučio da uključim koprivu u stilu da napravim energetsku pločicu koja sadrži u sebi prah od koprive i onda sam se na tome gradio. Ekotrofilija natjecanje krenula iz Francuske, a Hrvatska aktivno sudjeluje od 2014. Profesorica Draženka Komes ističe da je najvažniji kriterij pri ocjenjivanju eko-inovativni aspekt. Inovativnost same ideje, marketinški kredibilitet samog proizvoda, a onda isto tako i nutritivne i senzorske karakteristike koje su važne za pojedini proizvod. Mogu sudjelovati, znači, svi fakultete koji su na neki način povezani sa inovacijom proizvoda, na primjer kao grafički, da oni mogu osnovati logo proizvoda, ekonomski isto da se bavi promocijom proizvoda i marketing, i treba sigurno biti u timu neko što zna nešto o prehrani. Natjecanje je korisno zato što potiče multidisciplinarnost studenata, a pritom se nastoji povezati sinergija znanja iz različitih područja i fakulteta. Prije svega posebno je važna inovativnost i kreativnost samih naših studenata, koji onda u stvari svoje stečena znanja tijekom dosadašnjeg studija nastoje implementirati u razvoj novih proizvoda, u njihov plasman, odnosno promociju na nacionalnom i europskom tržištu. Priliku za europsko natjecanje imao je kolač Zdravko, energetska pločica D&D te kaša pod nazivom Nom Nom. Međutim, prvo mjesto rezervirano je samo za jedan eko-inovativni proizvod. Nakon što su prebrojeni glasovi stručnog povjerenstva, donesena je odluka da će nas ove godine na europskom natjecanju, koje će se održati 10. i 11. listopada u Kelnu, predstavljati tim Not Your Ordinary Cookie, odnosno proizvod Zdravko, koji je osvojio 1227 bodova. Veselimo se putovanju u Njemačku i natjecanju tamo da naučimo nove stvari. Nadamo se kako će sljedeće godine sudjelovati još više timova sa svojim originalnim i zdravim proizvodima. A do tada Zdravku možemo samo poželiti sreću.